Prirodne ljepote grada Vrbovskog samo su jedan dio čime se sve ovaj grad ponosi i što ovaj kraj čini ugodnim za život. Značajna briga koja se posvećuje stanovnicima ovoga kraja proteže se kroz sve generacije počevši od samog rođenja. Tako ćemo krenuti od naknada koje dajemo za novorođenu djecu. Za prvo dijete je to 5.000 kuna, za drugo je 6, za treće i svako sljedeće je po 7.500 kuna. Dalje su tu pomoći koje dajemo za boravak djece u dječjim vrtićima, obiteljima sa 3 ili više djece koji su korisnici zajamčene minimalne naknade. Zatim moram spomenuti da brinemo o djeci koja marendaju u školi, koji znači koriste školsku kuhinju. Onda tu možemo spomenuti prijevoz djece koja pohađaju srednju školu uz 2 linije koje smo također uveli prema školi u Moravicama i prema školama u Karlovcu koje također subvencionira grad Vrbovsko. A isto tako valja spomenuti da smo dosta povećali stipendije koje se odnose na srednjoškolce kao i na studente koje su prije iznosile po 300 i 600 kuna, a sada su one povećane na 800 za djecu koja idu u srednju školu i 1000 kuna za stipendije za studente. No kako bi se osigurao demografski rast, Vrbovsko je donio i brojne mjere kojima je cilj ne samo omogućiti što lakši život stanovnicima, već i privući neke nove stanovnike u svoj kraj. Obzirom da se radi o područjima, Gorski kotar je područje gdje je demografija upitna, mi vodimo brigu o tome prvenstveno da nam ljudi ne odu s ovog područja, ali isto tako volimo i da se neki novi dosele ukoliko ovdje mogu naći posao, pa smo imali nekoliko natječaja raspisanih za pomoć u kupnji prve nekretnine. Međutim, imali smo jedan slučaj da nam je doselila se jedna obitelj sa 10 djece, međutim nisu još uvijek stekli uvjete za dobivanje takve pomoći, ali ono što mi imamo, mi smo raspisali jedan natječaj na koji se javilo 10 naših mladih obitelji koji su svi dobili sredstva za kupnju kuće ili za poboljšanje uvjeta stanovanja. Posebne mjere pomoći koje grad nudi pruža se onima kojima je pomoć najpotrebnija, starijima, naravno nepokretnima i zdravstveno ugroženim osobama, i to kroz ustanovu, pomoć u kući i zdravstvenu njegu u kući. Na području grada Vrbovskog djelujemo od 2005. godine. Kao centar za pomoć u kući grada djelujemo od 2019. godine. Imamo oko 100 starih i nemoćnih osoba kojima brinemo, 7 zaposlenih, 2 pomoćna radnika koje vode brigu o uređenju okućnice, ovdje najviše drvima i tako, te gerontodomaćice koje pomažu u higijeni, održavanju te u kućanskim poslovima. Što se tiče sufinanciranja, dobivamo oko 400.000 kuna od grada Vrbovskog, što bez njih niti ne bi mogli voditi ovaj program. 200.000 od nadležnog ministarstva, 80.000 vlastitih sredstava, to je od korisnika koji imaju mirovine iznad 2.000 kuna, te 60.000 kuna od Primorsko-goranske županije. Obilazimo 45 naselja. Koliko je ova pomoć dobrodošla i mnogima zaista preko potrebna, svjedoče i sami korisnici. Imam jedno 12 korisnika, na grad ide jedno 7-8. Grad plaća 2 puta tjedno kompletnu njegu. Znači kupanje, šišanje, nokti, izmjene pelena i sve ostalo što ide uz to kod takvih invalidnih i teško oboljelih ljudi koji su nepokretni. Ona je igrom slučaja sama i čak više se vodi briga nego i šta bi se moglo oko nje. Ona je zadovoljna, nije bačena u nijedan smještaj koji ne bi bio tako human kao ovaj i to štima za sada. Ipak obiđe me i pomogne mi se jer ne bi mogla sama. To što mi sestre pomognu. Da, puno mi one pomognu. Uz neizmjernu brigu od strane djelatnika kako centra, tako i gradskog ureda u Vrbovskom, doista se posvećuje velika pažnja da pomoć dođe do svakoga kojemu je ona zaista i potrebna. Ona je došla baš tu kod mene, ona je isto bila i onda me pitala da jel bi tel pomoć. I tako sam ja onda pristao. Ja velim, ko je to izmislil, treba ga 3 put nagraditi na jedan put.